Epizoda 2. Dobar plan treninga za dobar rezultat. Prvi dio. Plan treninga koji ćete dobiti od danas pa do same utrke će da sadrži 3 treninga trčanja sedmično. U prvoj polovici ćemo napraviti jedne jednostavne treninge koji će uglavnom biti mješavina hoda i trčanja, a u drugoj polovici plana treninga ćete imati treninge brzine i vježbe snage i još par aktivnosti koje će da poboljšaju, ubrzaju vaš napredak. Radi se o jednom laganom trčanju na početku. Svaki trening će imati prije početka vježbe zagrijavanja i nakon treninga vježbe istezanja. Uvijek početi trening polako i sporijim ritmom. Ako vas nešto zaboli, ako postane jako teško, bolje je stati. Disanje se radi iz stomaka dok trčite. Tijelo će naći svoj prirodni ritam, onako kako povećavate ili smanjujete napor, a veoma česta praksa je da se trči 2-2 ili 3-3, 2 udisaja, 2 izdisaja. Kada trčite, veoma je važno da doskok bude na sredinu stopala, dakle ni peta, ni prsti. Ako bismo trebali izdvojiti najvažniju poruku za plan treninga i podvući jednu grešku koja se najčešće dešava, to je da većina ljudi krene prebrzo i previše. I tu može doći do povrede. Nekad će vam se plan trčanja možda učiniti i prelagan, ali važno je da ga u početku poštujete u cijelosti, a sam plan treninga će postajati sve zahtjevniji i izazovniji kako se trka bude približavala. Sretno!